Sinj je dao maksimum, ja kao gradonačelnik ću uvijek ostaviti vrata onim koji otvorena proto korisnicima ovoga centra 24 sata. Grad Sinj je uložio oko 7 milijuna kuna u pristupnu cestu. Grad Sinj je od posljednjih dana, naša tvrtka je uredila ovaj veteranski centar, ovo okoliš koja je bila zapuštana, ne znam razloge. Međutim, najbitnije je kazati da je ovo vrlo bitan projekat za grad Sinj. I grad Sinj je dao maksimum vlasti i sredstava 7 milijuna kuna uz ovo zemljište. I ovo je sve to mjesto gdje se prisjećamo naših poginulih i nestalih. A naravno da sam ovdje poslao jednu poruku nakon svega što sam rekao pozitivno u ovom veteranskom centru, samo moram kazati da se postavlja ključno pitanje i da budemo manje licemjerni, polažemo vijence čovjeku koji je prolio krv, evo ovdje, prvi čovjek koji je poginio u našem gradu, to je Luka Erceg. Prva vojarna jedna u Hrvatskoj koja je napadnuta u Domovinskom ratu, moj suborac. Postavlja se pitanje zašto njegova djeca koja ga nisu upamtili, zašto njegovi unuci nisu danas ovdje. Pa naravno, tu se grad Sinj ništa ne pita. Imao sam svog predstavnika u vijeću, dao je ostavku i to je to. Moje ključno pitanje koje sam postavio, nakon svega zadovoljstva koje sam izrazio prema hrvatskim braniteljima kao njihov suborac, je pitanje zašto djeca poginulog Luke Ercega i njegovi unuci nisu danas ovdje. Zašto? To ćete morati znači vidjeti. Meni je iznimno teško to govoriti jer Luka Erceg je moj suborac. Ovo je prva vojarna koja je napadnuta. Ovo je sve to mjesto. Sutra obilježavamo Peruću. Vidimo brojne ministre ovdje, a Sinj je zaboravljen. Sinj je proglašen razvijenim područjem, izbačen je doslovno ostavljen Dalmatinske zagore. Sinju treba brza cesta spoji sa ostatkom Hrvatske. Ovo je najperspektivnije područje. Za to smo se mi borili, hrvatski branitelji, a svim korisnicima imaju što biti u Sinju i ja kao gradonačelnik apsolutno ću i uvijek će kod mene imati otvorena vrata.